Nekad skupa i na odlagalište otpada uz razmjenu osmijeha i poziranje. Između Valentina Dujmovića i Nataše Gabričević 2017. cvale su ruže. Ona direktorica čistoće, on direktor vodovoda i tada kandidat za gradonačelnika. Zlatno doba njihovog odnosa, a i jako dobro razdoblje za Hrvatsku narodnu stranku u Dubrovniku, koja je na tim izborima osvojila tri mandata u gradskom vijeću te imala kandidata za gradonačelnika u drugom krugu. No, tad su stvari krenule nizbrdo HNS na nacionalnoj razini koalira s HDZ-om iz stranke izlazi Andro Vlahušić, prati ga i velik broj članova u Dubrovačko-Neretvenskoj županiji. Koaliciju s HDZ-om s druge strane podupire Valentin Dujmović. On slučajno, zahvaljujući isključivo svoje stranci, nikako HDZ utvrdi on, postaje zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda i ostaje na čelu HNS-a Dubrovačko-Neretvanske županije. Druga protagonistica ove priče, Nataša Gabričević, jedan dio vremena se utišala da bi prije nešto više od dvije godine preuzela Dubrovački HNS. I tad je njihov odnos bio relativno u redu. Nije ih se baš skupa viđalo po konferencijama za medije, no nisu se ni javno svađali. I onda dolaze novi lokalni izbori. HNS donosi odluku da će podržati Andra Vlahušića. Nataša Gabričević postaje kandidatkinja za Vlahušićevu zamjenicu. Listu za gradsko vijeće nosi Andro Vlahušić, a se i na taj vlak ukrcavaju s njim. Valentina Dujmovića, ni na vidiku. On šalje poruke u obliku floskula da će se baviti samo županijom i on se dogovara sa SDP-om. Na županijskoj razini HNS u Skupštini dobiva dva mandata. Toliko je imao. U gradu, mandata u gradskom vijeću, nema. I onda na površinu kreću izlaziti neke stvari. Valentin Dujmović prvi povlači potez. Rezultat nije dobar. Mislim da e, ljudi koji su vodili do sad podružnicu e, više to ne trebaju radit e, ili trebaju podnijet sami ostavke. Gabričević ne ostaje dužna, poručuje da su to njegove osobne želje i da ona ostavku neće podnijeti, pa kritizira njegov rad u županiji. Ali morate biti svjesni da on od 2017. veći dio radnog tjedna provodi, baš radnog dijela tjedna provodi u Zagrebu. Mi se privatno ne družimo. Stranka je jedno šaroliko društvo. Različiti smo i po generaciji, i po razmišljanjima u puno stvari. Tako da je doista vrlo malo prilike inače za susrete. Navodno su se nakon ovog medijskog prepucavanja i čuli, no kad smo ih nazvali poručili su da ništa ne žele komentirati i da radimo temu bez teme možda jer možda se upravo na tu razinu i sve od dubrovački haenes i to u samo četiri godine